zapravo sa od ovih grupom predmeta onim koje maturanti najviše biraju, a to je povijest. Što nam možete reći o povijesti, koje su glavne značajke tog ispita? Pa povijest je naravno izborni predmet. Ja bih ga nekako kategorizirao u skupinu onih izbornih predmeta koji spadaju u srednju kategoriju po nekakvoj biranosti. Mi uvijek imamo nekako iznad 1000 pristupnika, to jest onih koji najprije prijave, onda izađu. Evo, međutim, ove godine se baš dogodilo da je prva godina u kojoj je broj prijava pao ispod 1000, tako da ipak se nadamo da će se to promijeniti u narednim godinama. Međutim, sam ispit nije toliko mijenjao strukturu, recimo kroz ovo vrijeme mature. Mi smo nešto smanjili broj zadataka sa 80 na 70 prije 2 godine i to su naši pristupnici pozitivno reagirali na to. Znači, imamo 70 zadataka, ali imamo 80 čestica zato što ona zadnja skupina ima po 2 zadatka unutar svojeg. Ispit traje 120 minuta i nosi 80 bodova. Sam ispit je koncipiran tako da pokriva 4 područja. Povijesna, i ta 4 povijesna područja se onda kroz različite tipove zadataka naravno ispituju. Kod nas je ipak to zadaci višestrukog izbora u najvećem dijelu. Prvi dio su oni, ajmo reći, zovem klasični zadaci višestrukog izbora, zatim imamo zadatke kratkog odgovora. To su jedini otvoreni tipovi zadataka u povijesti. Onda imamo opet zadatke višestrukog izbora, ali kronologije, gdje je potrebno, znači, kronološki od 4 ponuđena naći koji je pravi povijesni kronološki niz. I zadnji su to zadaci višestrukog izbora, ali uz polazni sadržaj. Oni, znači, imaju po 2 zadatka, vezani su uz neki izvor ili izvore, i tu uvijek pratimo i nastojimo da ta zadnja skupina zadataka budu nekako najbolji izvori, to jest da taj omjer između teksta povijesnog izvora i nekakvog slikovnog priloga kao što su zemljovidi, karikature i slično bude ujednačen, tako da onda ne opteretimo maturante tipa sa 10 tekstova ili 10 nekakvih slika i slično. Eto, to ukratko. Dobro. Sad sam se sjetio tih ispita, zapravo onog kronološkog redanja kada se to događa. To su zapravo dosta izazovni zadaci. Mislim da morate razmisliti da date koliko ste bodova tu. Jer čovjek treba znati više događaja, smjestiti ih u neki okvir i onda ih još posložiti nekako točno. To su najkompleksniji zadaci i stručnoj radnoj skupini za izradu. I tu se, po mojem nekakvom dosadašnjem iskustvu, i najlakše pogriješi u samoj izradi zadataka, upravo zbog ovog što si rekao, jer dosta često se zna dogoditi da se, ne znam, neki događaj ono poduplaju nam se, na primjer ti distraktor ili slično, ili neke godine, pa se to zna ponoviti. Istina je da oni i na prvo ovako djeluju dosta onako šta je sad ovo, ali s vremenom nekako ipak maturanti su pokazali da se snalaze na tome i u takvim zadacima. Ali je istina, oni na prvo stvarno djeluju ovako dosta zastrašujuće. Bilo bi puno jednostavnije možda da naši pristupnici sami upišu godine, međutim onda je ovako ide na skener, onda je puno lakše zapravo to i vrednovati i slično. Uvijek je to kad treba nešto upisati, onda je to ja sam upisao ovo ili nisam upisao ono, to zna onda nekad biti možda i problema po tom pitanju. Ali meni ti zadaci baš djeluju intelektualno ono, izazovni, za to mi se sviđa recimo kod toga. To mora biti neki zadatak koji je težak, naravno. Koji će načiniti razliku između onog koji ima 4 i 5. To je posve jasno, ali ovaj, to je baš onako neka fora zadatak. Ali ima je puno lakših, jel tako? Ima. Dobro, ovih zadataka, bilo ih je 10, sad smo ih na 8 smanjili, ali naravno ima i puno jednostavnijih zadataka. Mislim, naš omjer u povijesti izlazaka, to jest pristupnika koji biraju povijest je 60-40 za gimnazijalce zapravo. I tako nekako koliko god se taj broj kandidata smanjuje, taj omjer je nekako konstantan uvijek.
Tako da naravno, ono što je nekom učeniku iz gimnazije lagano, nekom pristupniku iz strukovne škole je teško zapravo. Stručna radna skupina mora naravno jako dobro paziti i pazi na to da taj omjer tih zadataka, različitih težina i ostalih kriterija bude naravno ujednačen i fair za svakoga. To mi zvuči kao izazovan zadatak, svakako, ali koji su onda na kraju pragove prolaznosti za povijesti? Koja je najčešća ocjena koju neko dobija? Pa 30% je prag prolaznosti. Zapravo za ove, ne mogu slobodno reći, ovi moji predmeti su u toj kategoriji. 30%, 80% za 2, 80% za 5. To je nekako, a mi uvijek variramo, ja sam baš recimo gledao malo te podatke, najčešće je ipak to nekakva zlatna sredina, znači ta nekakva trojka koja, naravno to dosta ovisi i kako će rezultat biti na ispitu, dosta ovisi i o tome koliko ga traže fakulteti, pa onda kolika je nekakva motivacija, zašto nama povijest treba, imamo 9 studija povijesti u Hrvatskoj, dosta tih fakulteta isto tako ili ne traži povijest, ili traži bilo koji izborni predmet, ili traži povijest u sklopu nekog većeg broja drugih izbornih predmeta. Tako da ja uvijek kažem da onaj ko se odlučio za povijest i kasnije ćemo vidjeti i za logiku, je dosta hrabar zapravo pristupnik, jer nije lako uzeti 4 udžbenika i iznutra naći sve relevantne podatke i koji su potrebni za maturu. Kako se slaže to gradivo, koliko je otpadne od te 4 godine povijesti, koliko otpadne na prvi razred, na drugi, treći i četvrti razred? Pa evo, suprotno je dosta često kad pričamo o maturi iz povijesti, kad ljudi tako recimo listaju ispite i slično, onda znaju pitati hajo ima ovog, zašto nema više onog i to tako je. Mislim, ispiti državne mature iz povijesti, kao i naravno svaki drugi ispit, se ne radi stihijski. Mi imamo stručna radna skupina u kojoj se nalaze profesori iz gimnazije, iz strukovnih škola i iz fakulteta. Prije nego što krenemo uopće u izradu samog zadatka, rade nacrte i specifikacije ispita. U tim nacrtima i specifikacijama ispita mi za sve 4 inačice pokrivamo što je više moguće. Naravno, ne možemo pokriti sve i raspodjeljujemo te obrazovne ishode, raspodjeljujemo ta područja, naravno moraju biti pokrivena sva, ali onda unutar tih područja nastojimo, kažem, da to bude što šire. Sigurno da su neka povijesna razdoblja, ono što sam spomenuo, na primjer, baš za 19. stoljeće su, ajmo reći, duža, to jest ima više toga za ispitati, tako da četvrtom razreda na njega potrošimo više zapravo zadataka, iako se možda to, kažem, ljudima ne čini kada listaju same ispitne knjižice. Prapovijest zapravo i uvod u povijest, sigurno da to se manje ispituje u ispitu iz povijesti, a imamo srednji vijek, to područje srednji vijek i novi vijek do 18. stoljeća, početka 18. stoljeća, koji obuhvaća onda veći broj zadataka, podijeljen kroz naravno sve kategorije, tipove zadataka. Onda imamo 19. stoljeće, opet 20. stoljeće i svijet u 21. barem ovaj koji se naravno nalazi u udžbenicima što imamo. On je isto opet obuhvaćen većim brojem zadataka. Naravno, treba uzeti u obzir da se sva ta područja moraju kroz sve tipove zadataka provući. Znači, recimo, mi u zadatku kronologije moramo kroz tih 8 zadataka provući maksimalno što se može i kroz te 4 inačice. Stručna radna skupina zbilja pazi da to bude tako. Tako da ono, ako netko ima komentar, aha, gledaj, u vašem ispitu nema ovoga, to je, ja mislim, uvijek u povijesti to tako smatra da je, netko smatra da je nešto bitno ili bitnije u povijesti, to ne znači da to se ne nalazi u ispitu državne mature, vjerojatno se nalazi u nekoj drugoj inačici. Možda baš završi na jesenskom roku. Nikad se ne zna, tako da, eto, to je uglavnom to.
Dobro, a nekako mi se čini da zapravo povijest je bitna stvar u našoj zemlji na političkoj razini, tamo dolazi do nekih svađa, ali vi ispit imate ono koji zapravo ne izaziva neku veliku pozornost u smislu polemike u javnosti. To se posebno nekako razmišljate o tome ili jednostavno sve napravite stručno pa nekako trebamo za reakcijama? Pa mi naravno nastojimo napraviti što profesionalnije i što stručnije, tako da nam nitko ne može prigovarati. Uvijek ima onih kojima se nešto ne sviđa i koji imaju određeni prigovor. Međutim, upravo ovo što sam rekao, zbog toga što se radi detaljan nacrt, radi se specifikacija ispita, radi se zatim za svaki zadatak se napišu gdje je u udžbeniku, od kud je uzet za izvor, od kud je uzet, upravo zbog toga ukoliko dođe do neke povratne reakcije na neki zadatak, tako da i mi budemo sigurani da znamo odgovoriti na svaki upit. Isto tako, naravno, i kada su prigovori od učenika nakon provedenog ljetnog roka, da znamo odgovoriti ovaj, o čemu se zapravo radi. Naravno, mi smo završili povijest i ovo što si sam rekao, živimo u zemlji koja je duboko zahvaćena zapravo poviješću. Mislim da se uz Winstona Churchilla veže izjava da ovo područje proizvodi više povijesti nego što ga može potrošiti. To bi trebalo provjeriti. Tako da, naravno da i mi kada radimo ispit imamo na pameti kako bi nešto moglo izazvati neku reakciju, ali zapravo puno više imamo na pameti kako bi zapravo pristupnici to mogli riješiti, jer puno više od mene koji nisam direktno u nastavi, moji članovi stručne radne skupine jesu i oni zapravo puno bolje znaju kako će neki zadatak, kako će na neki zadatak reagirati, ali ne znaju ni oni često, pa se iznenade kad onda poslije imamo analize. Ali da, istina, drago mi je da nema sad nekakvih velikih svjetskih bitaka oko samog ispita i iz povijesti. I nadam se da će tako i ostati. I kada dođu žalbe maturanata, nema ono pola boda priznavanja? Nema pola boda, da, to je taj primjer u kojem je jedne godine, to je bio zadatak kratkog odgovora na pitanje koji je bio direktan povod početka Prvog svjetskog rata, gdje smo mi stvarno ono priznavali razne kombinacije, ali je pristupnik napisao atentat u Sarajevu na Franju Josipa. Franjo Josip je tada bio u Beču, on je umro prirodnom smrću 1916. godine i naravno dobio je nula bodova i čim smo mu mi zapravo dodijelili nula bodova, stigao je prigovor da ako može barem pola boda, jer je napisao pola informacije točno, a mi nažalost nemamo pola boda u nijednom ispitu i to je uvijek stvarno nastojimo izaći u susret, posebno u tim zadacima otvorenog tipa, kažem, kratkog odgovora, koji su zapravo jedini naši zadaci, gdje i ono što napišemo u ključu za odgovore na samom ocjenjivanju prije nego što krene ocjenjivanje, sa svim ocjenjivačima dogovorimo što još uzimamo u obzir, što se još može uzeti u obzir, jer naravno nije ni uvijek moguće apsolutno sve predvidjeti. Recimo jedne godine je to isto dobar primjer i dobar oblik suradnje zapravo sa samim maturantima, gdje smo mi dobili od jednog maturanta prijedlog da se prizna još nešto, što je i nama samima promaknulo. Znači, on je našao udžbeniku, ali evo, nama je promaknulo i bili smo mu zahvalni i priznali smo onda i to. Tako da, evo, na obostrano zadovoljstvo je bilo. Ali uvijek nas iznenade, naravno, općenito u svim ispitima ti zadaci otvorenog tipa su, tu se nađu svakakva iznenađenja, ali meni je naravno puno draže kad su to pozitivne iznenađenja, kao što su recimo kad su odgovor bili crveni kmeri, pa smo od pa dosta učenika dobili odgovor kmer ruž, kojeg nismo predvidjeli, znači kao da nismo predvidjeli da bi netko se mogao sjetiti i te varijante. I to nam je naravno isto bilo drago, to smo svakako priznali. Dobivamo, kažem, svakakve odgovore. Mislim da je bilo prije 2 godine, tražili smo odgovor, je bio Volkswagen Buba.
jer to su obrazovni ishodi kultura, kultura i tehnika između dva svjetska rata. Pa smo, ne znam, umjesto Vuba dobivali Folcika, na primjer, i tako nekakvi odgovori, ali ok, izašli smo u susret, priznamo i to. Imate li još za kraj neki primjer nekog zanimljivog zadatka koji je ostao u sjećanju? Pa, evo, meni je recimo bilo interesantno, zapravo zanimljivo se poklopilo 2018. kada je bilo 20 godina od bronce u Francuskoj, s obzirom da je to bila generacija maturanata koja je pisala, nije se još ni rodila kada je ta bronca bila. Isto tako taj obrazovni ishod je ciljao na sport krajem u Hrvatskoj poslije 90-ih. I bilo je pitanje koje je mjesto osvojila Hrvatska na svjetskom nogometnom prvenstvu te godine. Mi naravno nismo mogli predvidjeti da će Hrvatska na tom svjetskom prvenstvu osvojiti srebro, ali nas je evo zanimalo koliko zapravo učenici znaju o tom sportskom događaju od prije. I nemam sad točan podatak, ali po nekom sjećanju mislim stvarno da nije bilo nikakvih problema. To su me isto znali pitati čak i moji kolege na poslu, kao čemu to pitanje, to svi znaju. Ali to u povijesti dosta često zna dogoditi kao svi nešto znaju, ali onda se na samoj analizi poslije pokaže da to baš i nije tako. I tu bi recimo... Što ovo su ipak stvarno svi znali, mislim da je taj postotak išao na nekih 90% bez problema, a mislim da poslije tog prvenstva 2018. da je išlo i na 150% vjerojatno. Tako da se nadam da ćemo za 20 godina ubaciti pitanje o prvenstvu u Rusiji. Ja se nadam da ćete imati nešto...